ocijenili ovu 12. aktualnu sjednicu koja traje već nepuna dva mjeseca. Ako se malo prisjetimo, bilo je mnoštvo i opomena i istupenja s rasprave. Je li to znak da su pojedini zastupnici otišli u krajnosti ili su vaši kriteriji strožiji? Pa kriteriji su uvijek isti, dakle zadaća predsjedatelja je ne samo mene nego i potpredsjednika koji vode sjednicu držati se poslovničkih odredbi. I osim te povrede poslovnika koja se kontinuirano zloupotrebljava, ne postoje neki veći prijepor i to se je vidjelo i sada jer očito da nema puno ideja i puno novih prijedloga. Morate voditi računa o tome da jedan manji broj zastupnika kontinuirano krši odredbe poslovnika koje se tiču povrede poslovnika i kada ne bismo sankcionirali njih, onda bi činili nepravdu svima onima koji se drže reda i koji se drže poslovnika. Dakle, nastavit ćemo sasvim sigurno kao i do sada. Ono što mogu apelirati na zastupnice i zastupnike da se držimo onog akta koji je na snazi, kojeg smo sami donijeli i vjerujem da, ba, u konačnici zadnjih nekoliko tjedana se smirila atmosfera, s vremena na vrijeme kada porastu političke tenzije, onda se više i koriste neki instituti koji otvaraju mogućnost zastupnicima da više govore, pa i riskiraju onda opomenu, ali čini mi se evo zadnjih nekoliko tjedana da pokazuje da se može sasvim kvalitetno raditi i po postojećem poslovniku. Pa jučer su vam bili amandmani, odnosno rasprava o amandmanima. Jako dobro znadete da zastupnik brani svoj amandman i na to odgovara predstavnik vlade. Dakle, bilo je zastupnika koji su željeli pratiti tu raspravu oko amandmana, nisu mogli sudjelovati jer se samo rasprava vodi između predlagatelja amandmana i onoga ko u ime vlade odgovara. A kada je poslije podne bila rasprava o zakonu o kazalištima, bilo je nešto više zastupnika. Sada je rasprava o zakonu porezu na dohodak, pa nakon uvodnog izlaganja bilo je 22 replike, dakle solidan je interes zastupnika, gdje su oni koji trenutno ne sjede u klupama, to morate njih pojedinačno pitati. Dakle, saborski zastupnik ima svoj mandat, on odgovara za svoj mandat, za svoj rad i građani će biti ti, odnosno birači, koji će na kraju procijeniti jel on kvalitetno radio ili nije dobro radio. Opet imate se stanka zapravo sljedeći tjedan, neće se raditi. Je li to baš potrebno, da to nužno? Realno, s radom bi samo počeo opet. A zašto mislite da se neće raditi? U Saboru se neće raditi. Neće se raditi na plenarnoj sjednici. Evo ja recimo idem na put u Rumunjsku. 3 dana. Velik broj zastupnika ima isto tako međunarodne aktivnosti. Jedan dio zastupnika baš mi je danas na sjednici predsjedništva rekao da im paše ovaj model ponedjeljak i utorak da ne rade jer imaju obaveze na terenu. Imate gradonačelnike, imate načelnike. Dakle, nemojmo govoriti da se neće raditi. Radit će se, ali neće biti plenarne sjednice. A onaj koji ne radi, taj vjerojatno neće dobiti drugi mandat. Ali